Zato što žene često pitaju, kako da znam koji me muškarac voli istinski? Kada te muškarac zavoli, ovo se obraćam vama ženama, kada te muškarac voli i zavoli, prije svega on te traži, on ti piše, on te zove, on ne odustaje. Kada te muškarac zavoli, on te poštuje takvu kakva jesi. Kada te muškarac neki zavoli, on ne samo da poštuje tebe, on poštuje i sve tvoje bližnje i ono što imaš i što jesi. On ne samo da kaže da si ti njegov svijet, nego muškarac kad voli, onda ti on pokazuje to na tisuće i tisuća načina. Muškarac koji te iskreno voli, nikada, nikada neće ostaviti sumnje u tvojoj glavi da li i što on osjeća prema tebi. Muškarac koji te voli, on te u svemu podržava. Onaj koji te iskreno voli, muškarac te stavlja za prioritet, stavlja te na prvo mjesto. Muškarac koji te voli, on s tobom se smije i plače. On ti se svakodnevno javlja i uvijek si u komunikaciji sa njim. Muškarac koji te iskreno voli, tvoj problem postaje i njegov problem jer on ga s tobom rado dijeli. Za muškarca koji te zavolio, nikad, ni u kojoj situaciji teškoj neće te ostaviti. I muškarac koji te voli, na milion i milion načina ti pokazuje koliko te voli. Muškarac koji te voli, zna reći oprosti. Muškarac koji te voli, zna se ispričati. Muškarac, kada osjeti da je pogriješio, reći će ti oprosti, volim te. I završit ću citatom jedne pjesme. Kada muškarac voli, šta kaže? Sve osim riječi, volim te. Amen.